Bipa Fashion HR vam predstavlja Coded Edge i Martina Miholić. Ko ih gubi? Kamo odlaze kad nestanu? Postupno uviđam kako moja ramena tonu, a očne duplje postaju prazne. Duboki emocionalni porivi mogu proizvesti krvarenje. Duboki emocionalni porivi mogu proizvesti krvarenje. Mogu proizvesti krvarenje. Mi smo bespomoćni da to promijenimo zato što naša tijela nikad nisu pripadala nama. Olakšanje je samo privremeno. Mozak pamti i ponavlja, pa je nužno reagirati. Rekla sam kako mi iskaču slike pred očima, da se gušimo kao u plinskoj komori. I hoće li se ponoviti? Kad, gdje? Ne možete zamisliti kako je to kad vlastite misli povle. I hoće li se ponoviti? Kad? Gdje? Ne možete zamisliti kako je to kad
prizma.